Hrvatski radio, obrazovni program. Četvrtkom. Jednog je dana u 12. stoljeću čovjek po imenu Jesugej pored rijeke Onon puštao jastrebove. Dok se zabavljao sa svojim pticama, sreo je čovjeka po imenu Jekečiledu, koji je u društvu djevojke išao prema svojem domu. Jesugej je iskrivio vrat pokušavajući bolje vidjeti tu djevojku, koja ga je zadivila svojom bojom i tenom. On nije znao kakav je status te djevojke, je li ona udata za Jekea ili se on tek treba njome oženiti. Jesugej je odjehao prema svom domu, zapravo šatoru u stepi, uzbunio svog starijeg i mlađeg brata i sva trojica su onda opet odjehala prema rijeci Onon. Kada je Jeke ugledao trojicu jahača, uplašio se. Natjerao je svog konja u trk i stigao do svojih kola, gdje ga je čekala ta djevojka divne boje i tena. Ona se zvala Hoelun. Kada je vidjela Jekea, ona je rekla: Jesi li vidio izraze na licima tih muškaraca? Oni te žele ubiti. Dok god si ti živ, bit će djevojaka na prednjem sjedištu tvojih kola i žena u crno pokrivenim drvenim kolima. Ako poživiš, možda ćeš naći djevojku ili ženu za sebe. Ako ima neko drugo ime, možeš je nazvati Hoelun. Spasi se. Dok živiš, osjeti moj miris. Kada je to izrekla, Hoelun je skinula košulju i dala ju Jekeu. On se nagnuo preko svog konja i uzeo ju. Na obližnjem brdu pojavila su se trojica jahača predvođena Jesugejem. Jeke je natjerao svog konja u trg i pobjegao. Trojica braće progonila su ga preko 7 brda, a onda su odustali od potjere. Kada su došli do kola u kojima je sjedila Hoelun, Jesugej je uzeo ruke uže koje je bilo zavezano za uzde životinje koje je vukla kola. Njegov stariji brat jahao je na čelu, njegov mlađi brat jahao je uz kola. Tako je ta mala povorka krenula prema šatoru u kojemu su živjeli Jesugej i njegova braća. Nakon nekog vremena Hoelun se obratila svojim otmičarima ovim riječima: Mom Čiledu, kosa nikada nije vijorila na vjetru. Njegov trbuh nikada nije bio gladan u divljoj zemlji. Što će biti s njime? Dok je Hoelun izgovarala te riječi, kola su prelazila preko neravnog terena i ona je bačena prvo naprijed pa nazad. Njezine pletenice udarile su je prvo u leđa, a onda u grudi. Počela je vikati: što se to događa sa mnom? Rijeka Onon se pjenila, šume su odjekivale njezinim kricima. Onda je Jesugejev mlađi brat, koji je jahao pored nje, izrekao ove riječi: Onaj kojega si zagrlila prešao je preko mnogih vrhova. Onaj za kojim plačeš prešao je preko puno vode. Koliko god da plačeš, s te udaljenosti on te ne može vidjeti. Koliko god da ga tražiš, nećeš ga naći na ovom putu. Budi mirna. Jesugej i njegova braća dovezla su kola u kojima je sjedila Hoelun do svog šatora. I tako je Hoelun postala Jesugejeva žena. Par će imati 4 sina i 1 kćer. Njihov najstari sin osnovat će možda najveće carstvo u povijesti svijeta. Na sam spomen njegovog imena drhtat će milijuni. Njegove vojske nikada neće biti pobjeđene i počinit će neke od najvećih zvjerstava u povijesti. Ali taj će čovjek položiti temelje carstvu koje će postati pojam za raskoš i moć. U sljedeće 2 emisije Povijesti četvrtkom
govorit ćemo o tom ogromnom carstvu. Naš sugovornik je dr. Gordan Ravančić s Hrvatskog instituta za povijest. Kada je njegovom najstarijem sinu bilo 9 godina, Jesuge je odlučio potražiti ženu za njega. Odlučio je djevojku za svog sina potražiti među rođacima svoje žene Hojlun. Na putu do rođaka, Jesuge i Hojlun i njihov najstari sin sreli su Dei Sečema iz plemena Ongirata. On ih je pitao kuda idu. Jesuge je odgovorio da idu kod plemena Olkunut, kako bi od ženinih rođaka zatražio ženu za svog sina. Dei Sečen je na to odgovorio: taj tvoj sin ima vatru u očima i svjetlo na svom licu. Jesugej, prošle noći usnuo sam san. Bijeli jastreb, držeći i sunce i mjesec, sletio je i stao na moju ruku. Nisam razgovarao s ljudima o mom snu. Kad smo u prošlosti gledali u sunce i mjesec, samo smo ih vidjeli. Sada taj jastreb svijetli s njima na mojoj ruci. Bijeli se spustio na moju ruku. Kakvu dobru stvar to nagovješta. Jesugej, moj san predvidio tvoj dolazak zajedno s tvojim sinom. Dei Sečen je nadodao da se njihova dva naroda nikad nisu sporila oko zemlje i ljudi i da oni grati oduvijek imaju lijepe kćeri koje sjede u kolima s dva kotača u koja je upregnuta crna deva i da su te kćeri stvorene za pleme iz kojeg dolazi Jesugej. I pozvao ih je u svoj šator ili jurt. Tamo je Jesugej vidio lijepu djevojku staru 10 godina. Njezino ime bilo je Borte. Jesugej, Hojlun i njihov sin prespavali su kod Dei Sečena i sljedećeg dana zatražili su ruku njegove kćeri. On ju je pristao dati, ali pod uvjetom da Jesugejev sin ostane živjeti kod njih. Na povratku kući Jesugej je sreo skupinu Tatara. On je bio član mongolskog kraljevskog klana, često se sukobljavao s Tatarima. Njegov najstari sin, kojeg je tek oženio, dobio je ime Temuđin, u znak uspomene na pobjedu Jesugeja i njegovih konjanika nad Temuđin Tatarima. Jesugej je bio žedan, vidjevši Tatare, sjahao je s konja i pridružio im se. Tatari su ga prepoznali. Jesugej Kijan je došao, rekli su. Sjetili su se kakvu im je uvredu nanio kada ih je pobijedio i opljačkao. Tajno mu želeći štetu, oni su pomiješali otrov u njegovu hranu. Na putu je obolio. Kada je nakon 3 dana putovanja došao u svoj jurt, stanje mu se još pogoršalo. Njegovom najstarijem sinu po imenu Temuđin nije bilo suđeno da ostane u šatoru oca svoje žene. Jesuge je na samrti zatražio da mu dovedu najstarijeg sina, koji je trebao skrbiti za svoju majku, 3 mlađe brata i sestru. Temuđin se vratio, ali nije vidio živog oca. Ostatak klana, predvođen obitelji Tajčijut, brzo je Jesugejevu obitelj udaljio od časti i bogatstva. Temuđin, njegova majka, braća i sestra svedeni su na život u ekstremnom siromaštvu. Oni su bili Mongoli, navikli su na prehranu sastavljenu od ovčetine i kobiljeg mlijeka. Sada su živjeli od korijenja i ribe, hrane, kako su vjerovali Mongoli, nedostojne čovjeka. Obitelj je bila sama, kako je to Hojlun rekla, osim svojih sjena nemamo drugih prijatelja. Jesugejeva obitelj proživjet će mnoge teške i ponižavajuće trenutke. Temuđin će neko vrijeme u taboru obitelji Tajčijut oko vrata nositi drveni oglavnik, sličan onome koje su nosile tegleće životinje. Ali sve će on to vratiti svojim mučiteljima. Prvo će poraziti njih, onda njihove saveznike, onda će se okrenuti prema svojim susjedima. Kada je Temuđin rođen ne zna se, možda 1155. ili 1162. ili 1167. Ali jedan je datum pouzdan u njegovom životu. Godine 1206. on je nanizao toliko pobjeda i gospodario tako velikim teritorijem da je te godine na velikoj skupštini naroda koji su živjeli u stepi središnje Azije uzeo ime po kojemu će ostati upamćen u povijesti. Te godine Temuđin postao Džingis Khan. To ime vjerojatno znači univerzalni sveopći vladar. Temuđin ili Džingis Khan rođen je negdje na obalama jezera Bajkal.
Bio je član jednog mongolskog plemena. Njegov je otac bio iz uglednog kraljevskog klana. Ti Mongoli nisu imali jedinstvenu vlast. Perzijski povjesničar Ata al-Mulk Juvajni u svom dijelu Povijest osvajača svijeta, kojeg je počeo pisati sredinom 13. stoljeća, ovako opisuje život Mongola prije nego što ih je ujedinio Džingis Khan. Prije pojave Džingis Khana oni nisu imali glavnog poglavicu ili vladara. Svako je pleme živjelo odvojeno. Nisu bili ujedinjeni jedni s drugima i među njima je dolazilo do stalnih borbi i neprijateljstava. Neki su od njih smatrali pljačku i nasilje, nemoral i preljubništvo za djela muževna i sjajna. Khan od Kine od njih je tražio ili otimao robu. Njihova odjeća bila je od koža, pasa i miševa. Njihova hrana bila je meso tih životinja i drugih mrtvih bića. Njihovo vino je kobilje mlijeko. Tajna povijest Mongola, dijelo u kojem se opisuje rođenje i život Temuđina ili Džingis Khana i dijelo čije ste odlomke mogli čuti na početku emisije, opisuje kako je taj Mongol iz bijede uspio pobijediti svoje progonitelje i na kraju ujediniti uglavnom silom mongolska plemena. Tajna povijest tvrdi da je Temuđinov put prema svjetskoj vlasti bio zacrtan na nebu. Nakon što je izašao iz šume, pripadnici obitelji Tajčijut stavili su mu drveni oglavnik oko vrata i držali ga poput psa u taboru. Temuđin je pobjegao iz tabora. Od bjegunca postaće strah i trepet Azije i Europe. Njegove vojske položit će temelje možda najvećem carstvu u povijesti svijeta, govori dr. Gordan Ravančić s Hrvatskog instituta za povijest. U jednom trenutku u onom naponu njihove snage, dakle negdje sa sredinom i krajem 13. stoljeća, Mongolsko carstvo je obuhvaćalo, mada je to sad teško reći, budući da su granice vrlo, vrlo prevrtljiva stvar u srednjem vijeku, navodno između 33 i 35 milijuna kvadratnih kilometara. Čisto usporedbe radi, Sovjetski savez u naponu snage imao 22 milijuna kvadratnih kilometara, navodno je bilo preko 100 milijuna ljudi živjelo u tom carstvu. Mongolsko carstvo, dakle, koje je u principu velikim dijelom odredilo povijest Azije, ali i dobrim dijelom i Europe na prekretnici iz razvijenog u srednji vijek, je nastalo u osnovi od jednog opskurnog, dakle, naroda koji je živio u stepama istočne i srednje Azije, čije porijeklo je dosta teško uhvatiti u izvorima. Naime, radi se o narodu koji do Džingis Khana u principu nema ni pisanu kulturu. Pisana kultura im dolazi u principu opet preko jednog drugog naroda, Ujgura. Tako da ono sve što njima znamo o razdoblju prije Džingis Khana se temelji na legendama i sporadičnim podacima iz kineskih kronika od drugog tisućljeća prije Krista pa dakle prema 13. stoljeću. Ti podaci su vrlo, vrlo nesigurni zato što i samim Kinezima nisu bili jasni ti dakle, nomadski narodi. I vrlo su česte promjene, to se može vidjeti i u kasnijoj, dakle njihove povijesti, vrlo su česte promjene tih plemenskih saveza njihovog samoodređenja, tako da ih je u tom razdoblju, negdje do 10. stoljeća, gotovo nemoguće pratiti. Ono što se donekle može naslutiti jesu na temelju kineskih izvora koji dakle datiraju negdje 4. 5. stoljeće. I spominje se u kineskim izvorima jedan plemenski savez Xiunhu, koji je obuhvatao stepske narode, te nomade Srednje Azije, koji su dolazili u česte sukobe sa tadašnjim kineskim državama, a ogranci u principu tog plemenskog saveza su bili oni Huni, koji su dakle provalili Europu u 4. i 5. stoljeću i napravili poveliki dar mar u Rimskom carstvu. Engleski kroničar iz 13. stoljeća Matthew Paris nazvao je Mongole odvratnom sotonskom nacijom koja je prokuljala u Europu poput vragova iz Tartara. Za mnoge učene Europljane tog vremena mongolska nezadrživa konjica bila je nalik na onu hunsku koja je u 4. stoljeću provalila u Europu i srušila zapadno rimsko carstvo. I tada je ljude zaprepastila silina naleta naroda koji su imali posve drugačiji način života od onoga u kojem su uživali ljudi u Rimskom carstvu. Huni su, poput Mongola, bili nomadi, stočari. Rimski povjesničar Amijan Marcelin, koji je živio krajem 4. stoljeća i služio u rimskoj vojsci, ostavio je ovaj opis Huna. Oni svakako imaju ljudski oblik, kako god on bio sirov.
ali oni su tako grubi da ne trebaju vatru niti dobro začinjenu hranu, već žive od korijenja onih biljaka koje zateknu u polju ili na napola sirovo meso bilo koje životinje koje brzo ugriju stavljajući ga između svojih butina ili na leđa svojih konja. Nikad se ne sklanjaju u kuće s krovom, već ih izbjegavaju kao nešto što nije pogodno za upotrebu, kao što ljudi izbjegavaju grobnice. Kod njih nema niti kolibe pokrivene trskom, već oni lutaju okolo po planinama i šumama i navikavaju se od kolijevke na mraz i glad i kišu. Čak i kad su u drugoj zemlji, nikad ne uđu u kuću, osim ako ih neka jaka nužda ne natjera. Svi narodi koji su živjeli u Srednjoj Aziji i na sjevernim granicama onoga što će postati kineskim carstvom, živjeli su nomadskim načinom života. I svi su se ti narodi u pravilu zalijetali prema područjima gdje su bili ljudi koji su živjeli sjedilačkim načinom života. Nakon toga opet slijedi jedna poveća praznina u poznavanju što se događa sa tim, dakle, narodima. I tek izvori iz doba dinastije Tang, koja seže, dakle, negdje od 7. do 10. stoljeća, spominju gibanja mongolskih plemena koje nazivaju Mengvu. Mongolski vođa, Kitan, je bio i prvi u principu vođa koji je osnovao nešto što bi se moglo nazvati dinastijom i nekakvom formiranom državom ili protodržavnim savezom, imajući dinastiju koju je nazvao Liao, koja će opstojati sve do 12. stoljeća. U to vrijeme još uvijek mongolsko ime kao takvo ne funkcionira kao opći pojam. Tek u principu od razdoblja Džingis Kana se pojavljuje to mongolsko ime i vezano je uz pojam nepobjediv. Što je zanimljivo, zato što to dolazi u principu, taj pojam dolazi iz tungurskih jezika koji nisu originalno baš vezani, dakle, u same Mongole kao takve. No, da se vratim na priču oko, dakle, oko tih državnih saveza, dakle, i dinastije Liao, koja je u principu došla u sukobe i sa dijelom mongolskih plemena, ali i sa kineskim državama koje se u principu, jer u tom trenutku još uvijek nema kineskog carstva kao takvog. Sad došlo je sa u sukob sa dinastijom Qin ili Yin, Jin, kako je ko naziva, koja će ga u principu srušiti tu dinastiju Liao i tu prvu, dakle, nekakvu mongolsku državu početkom 12. stoljeća. I sad taj sukob, dakle, između dinastije Qin i mongolske dinastije Liao će dovesti do kasnijih svih sukoba i jednog gotovo neprekinutog rata koji će trajati stotinja godina. Naime, dakle, rušenje dinastije Liao će dovesti do toga da će se pokrenuti brojna mongolska, nazovimo sad mongolska, dakle, ta stepska plemena, među kojima su se isticalo pet plemena, mada ih je bilo puno više. Prvi su bili Keriti, zatim tu su bili Najmani, Merkiti i Tatari, a spominju se i Mongoli, koji su u tom trenutku još uvijek jedno relativno beznačajno pleme, čije je, dakle, sjedište bilo u porječju rijeke Onon, negdje na jugu Bajkala. Povjesničar Nikola Di Cosmo u prvom poglavlju knjige Drevna Kina i njezini neprijatelji spominje pojam stepskog autoputa. Riječ je o ogromnom dijelu zemljine površine koji se proteže preko Mandžurije na istoku, Mongolije i dijelova sjevernog Šencija i Šancija i Kansua u središtu i Sinđanga i sjevernog dijela Altajskih planina na zapadu. U tom području su od drevnih vremena živjela nomadska plemena, koje su se onda ili zalijetala prema jugu u područje onoga što će postati Kina i na zapad prema srednjem istoku Europi. To područje je ovako opisao franjevački fratar Giovanni di Plano Carpini u svojoj knjizi Priča o Mongolima koje mi nazivamo Tatarima. On je bio prvi važni europski putnik koji je dospio u Mongolsko carstvo. Zemlja je dijelom planinska, dijelom ravničarska, u pravilu mješavina šljunka i pijeska. U jednom dijelu zemlje postoje dobre šume, u drugom dijelu nema drveća. Kada Tatari kuhaju hranu, čak i ako su u pitanju cari i prinčevi, onda oni sjede oko vatre koja je naložena od sušene balege, stoke i konja. Samo jedan stoti dio zemlje plodan i ne može se na njoj uzgajati usjeve, osim ako se ne navodnjava. Vode, potoci i rijeke su rijetki. U njihovoj zemlji nema sela niti gradova, osim jednog dovoljno velikog da se nazove gradom, i taj se zove Karakorum. Vrijeme je izuzetno promjenjivo. U stvari, usred ljeta, kada druga područja imaju žegu, tamo ima puno grmljavine i munja koje ubijaju mnogo ljudi i znatna količina snijega tamo padne. Da zaključimo kratko o toj zemlji, vrlo je velika.
Danas bi geografi rekli da to područje obuhvaća Mandžurijsku ravnicu, stepe i šume Mongolije i oaze, pustinje i stepe Sinđanga. Iz tog područja u Kinu zalijetali su se i preci Mongola. Koliko su te provale bile opasne, kazuje i činjenica da su 311. godine nomadi Xiongnu provalili preko granice i opljačkali glavni grad dinastije Qin i ubili cara. Dinastija Qin, zapravo poznata kao zapadni Qin, pokušala se pod novim carem reorganizirati u drevnom glavnom gradu Qianganu. Ali 316. godine car se predao Xiongnuima i kasnije ubijen. Ti su događaji potresli kineski svijet. Godine 317. u Nankingu utemeljena je takozvana dinastija Istočni Qin. Ta je dinastija uspjela zaustaviti napade sa sjevera. Među tim nomadskim narodima bili su i preci Mongola. Oni u osnovi žive nomadski život. Vjerojatno, budući da mi nemamo nekih pouzdanih podataka, vjerojatno ne bitno različito nego što danas živi većina mongolskog stanovništva. Dakle, postoje ljetne, zimske ispaše. To su ljudi koji dakle žive prije svega od stočarstva, kreću se kako gdje ima ispaše. Istovremeno su dakle i lovci i ratnici. Pojedini klanovi koji dakle postoje međusobno žive odvojeno. Međutim, udružuju se u plemena, a ona dalje u plemenske saveze, uluse. Odnosi između tih plemenskih saveza vrlo su nestabilni, počivaju na rodbinskim odnosima, a jednako tako na tim rodbinskim odnosima se mogu i slomiti. Tako da sve do trenutka kada Džingis Khan u principu pokušava uvesti nekakav zakoniki red i stvoriti nekakvu teritorijalnu državu, užasno je teško pratiti kako koje pleme, to jest kako koji klan međusobno figurira. I sam uspon Džingis Khana vezan je upravo uz jedan takav sukob koji je izbio oko žene. A njegov prvotni pad, dakle budući da je on bio sin plemenskog poglavnika Jesugena, je bio vezan uz činjenicu da je njegova majka bila oteta iz plemena Merkita i tu je onda krenuo prvi sukob i nakon toga iz tog sukoba sam, dakle, pad, društveni pad Temuđina, to je kasnijeg Džingis Khana, a onda je njegov uspon kada se on krenuo osvećivati. Njegov život možemo uzeti kao paradigmu nekakvih društvenih odnosa i društvene organizacije tih nomadskih plemena koji žive, dakle, u stepama Mongolije, današnje recimo Mongolije, sjeverne Kine i istočne Rusije. Koliko su ti nomadi sa sjevera bili opasni govori činjenica da je najveća građevina na svijetu podignuta kako bi se Kina zaštitila od tih nomada. Već u 7. stoljeću prije Krista počele su se dizati utvrde prema tim nomadima. U 3. stoljeću prije Krista car Shi Huang Ti povezao je niz utvrda i dijelova zida u jedan zid. Razlog za podizanje zida može se vidjeti i iz izjave Ouyang Xiua, povjesničara dinastije Song. Naši pješaci su najbolji kada zatvaraju strateške prolaze, dok su barbarski konjanici najbolji na ravnom tlu. Neka odlučno stražarimo na strateškim prijebojima i ne odlučujemo se na potjeru i progon. Ako dođu, trebamo zatvoriti strateške prolaze kako oni ne bi mogli ući. Ako se povuku, trebamo zatvoriti strateške prolaze kako se ne bi mogli vratiti. Kina je bila najsigurnija kada su nomadska plemena bila razjedinjena. Prave nevolje na sjevernim granicama Kine počinjale su kada bi se plemena ujedinila ili bi bila pokorena od jednog plemena koje bi silom ujedinilo ostale nomade. Pravu, snažnu državu stvorit će tek Temuđin, koji je svoj pohod započeo osvetom, kako prema onima koji su otrovali njegovog oca, tako i prema onima koji su ponižavali njega i njegovu obitelj. Majka Temuđinova i Temuđin će se spasiti, ali će živjeti u totalnoj izolaciji od ostatka tih stepskih plemena. Kronika Mongola govori o tome da su, za razliku od kao što su Mongoli hranili kobiljim mlijekom i mesom, oni su jeli travu i korijenje. Dakle, živjeli su od hrane koja u principu nije dostojna Mongola ratnika, a pogledajte ne nekog uglednika, dakle, mongolskog. Međutim, taj težak život će na neki način ojačati Temuđina i u trenutku kada će on postati tineđer, to jest mladić, i dakle postati ratno sposoban, on će početi sklapati saveze sa tadašnjim neprijateljima Merkita da osveti očevu smrt, a onda u principu kroz bračni savez koji je još njegov otac sklopio, dakle sa jednom plemenitom mongolkom Borte, on će pokušati dodatno ojačiti dakle svoju poziciju, a onda će ga taj brak opet dovesti do jednog novog sukoba u kojem će se on
kao vješt, dakle, taktičar, a i diplomat, izdići, dakle, na sam vrh nekakve društvene ljestvice mongolskog svijeta. Na jednu od stvari gdje je Temuđin uspio dobiti saveznika je bilo pleme Kerita, koje je bilo u sukobu sa Tatarima, a većina Mongola su se našli u sukobu s Tatarima još od polovice 12. stoljeća, jer su Tatari u jednom trenutku pristupili na stranu dinastije Qin. I od tada većina mongolskog svijeta je protiv Tatara. Istovremeno, Merkiti imaju relativno dobre odnose sa tim Tatarima i to će iskoristiti Temuđin pridobivši Kerite da mu daju pomoć. Povod je bio to što su Merkiti oteli njegovu ženu Borte, a onda je to, dakle, vještim vojevanjem, a i vještom diplomacijom Temuđin iskoristio da prvo porazi Merkite, zatim da porazi Tatare i u tome se izdigne kao Nojon. E sad, to dolazimo do one jedne, dakle, strukture, kako izgleda struktura mongolskog društva. S jedne strane, plemenima vladaju kanovi, ali postoji vojne vođe, to su Nojoni. I on je postao vrhovni Nojon. Mir u tako velikom mongolskom carstvu održavao se uz pomoć okrutnih kazni. Na Kiriltaju iz 1206. kada je Temuđin uzeo ime Džingis Khan i proglasio se za vladara ujedinjenih plemena koja žive u pustenim šatorima, on je svom najmlađem bratu Shigi Kutuku povjerio dijeljenje pravde. U tajnoj povijesti Mongola piše: dok ja uvodim red u cijeli narod pod zaštitom vječnog neba, ti si postao moje oči koje gledaju i uši koje slušaju. Podijeli narode jurtova spustenim zidovima prema imenima njihovih plemena. Odvoji prebivatelje nastambi s drvenim vratima i neka niti jedan od njih ne proturječi tvojoj riječi. I opet je rekao Shigi Kutuku: kazni lopove i ispravi laži cijelog naroda. Ubij one koji zaslužuju biti ubijeni i kazni one koji zaslužuju biti kažnjeni. Tada mu je još rekao: zapiši u plavu knjigu popis dijelova na koje si podijelio narod i presude koje ćeš donijeti. U Džingis Khanovom carstvu krađe i zločina nije bilo puno. Franjevac Giovanni di Plano Carpini piše da su među sobom Mongoli bili miroljubivi, da je preljub rijedak i da njihove žene po krijeposti nadmašuju žene ostalih naroda. Piše da nitko od Mongola ne drži zaključano svoje vlasništvo. Islamski povjesničar Juzjani, koji je umro 1260. piše ovo o Mongolima: Džingis Khanovo dijeljenje pravde bilo je takvo da je u cijelom njegovom taboru bilo nemoguće da neka osoba podigne bič spoda, osim ako ta osoba nije bila vlasnik toga bića. U cijeloj vojsci ništa nije ukazivalo na postojanje laži i krađe. Kako je Džingis Khan zaveo takvu disciplinu? Odgovor daje perzijski pisac Hamd Allah Mustafi, koji donosi ovu priču vezanu uz Huelgua, Džingis Khanovog ujaka i vladara Perzije. Tada je kralj Gamil bio zarobljen od vojske i Turci su njega i njegovog brata brzo doveli do princa. Iz grada on ih je poslao na Huelguovo visoko prijestolje. Kada ih je on ugledao, vijest je provalio u Huelguovom srcu. Neprijateljstvo ga je svladalo i srce mu je postalo ratnički raspoloženo protiv Gamila. Ponovio je Gamilove prijestupe čiji su srce i duša klonuli. Njegov lavlji duh ga je napustio i on se poput vrbe bespomoćno tresao u strahu za svoj život. Huelgu je rekao krvniku: brzo mu donesi bolnu smrt. Krvnici su Gamilu rezali meso s tijela i stavljali mu ga u usta, te je umro u mukama. Što se tiče njegovog brata, on je bio rasječen nadvoje. Kao rezultat toga, ljudska srca bila su ispunjena strahom. Svaki neposluh kažnjavao se smrću ili groznim, dakle, tjelesnim kaznama. Najbolji možda pokazatelji tome jesu tijekom njegovog osvajanja svaki grad koji se nije htio samovoljno predati ili koji se pobunio protiv Mongola bio je do temelja sravnjen sa zemljom. Na taj način, jednostavno, s jedne strane sa strahom, a s druge strane sa, ajmo to nazvat, pravičnošću, on je pridobio, dakle, povjerenje i vojske i naroda. Jer naime, mora se imati na umu da Džingis Khan uvodi prvi zakonik, prvi pisani zakonik, jer nakon što je, nakon pokoravanja Ujgura i preuzimanja pisma, dakle, njihovog
početka u biti nekakve pisane kulture unutar tih mongolskih naroda, on vrlo brzo, dakle, nakon što je proglašen Džingis Kanom, uvodi jasu, to jest sveopći zakonik u kojem su jasno bile propisane kazne, obveze svakoga, ali jednako tako i prava svakog pripadnika te velike mongolske vojske, a pri čemu je isto veliku stvar imala činjenica da je Džingis Kan bio prvi, dakle, plemenski vođa koji je ukinuo dodjeljivanje dužnosti prema nekakvom aristokratskom porijeklu, nego je uveo takozvanu meritokraciju. Dakle, onaj koji je bio sposoban mogao je doći i do najviših državnih funkcija. Temelj Džingis Kanove moći bila je vojska. Temelj njegove vojske bila je konjica. Mongol i konj bili su nerazdvojni. Mongoli su još kao dječaci učili jahati. Svaki je ratnik imao između 2 i 18 konja. U pravilu, većina ratnika imala ih je od 5 do 6. Konjima je voda davana jedan put na dan. Hranjeni su u pravilu samo travom. Konj se počeo jahati tek kada je navršio 3 godine. Nakon što je pripitomljen, nikada nije odlutao ili otišao od svog jahača. Mongolski konji bili su poznati po izdržljivosti. Poznati su slučajevi da je konj u 9 dana prešao 1000 km. Konji su u pravilu bili nepotkivani. Thomas de Spalato, Europljanin i očevidac mongolskih pohoda, napisao je da mongolski konji skaču po stjenama i kamenju bez potkova, poput koza. Sedlo je pak bilo obavezno. Bilo je na prednjoj i stražnjoj strani povišeno, tako da se jahač mogao okrenuti u sedlu i gađati unatrag iz svog luka. Da bi dobio tu efikasnost vojske, Temuđin je napravio do tada u mongolskom svijetu nepoznatu organizaciju vojske. Takozvani dekadski sustav je uveo, tako da je postojale su desetine, stotnine, kod toga veće jedinice od 1000 ljudi, koje su imale sasvim jasne funkcije. Osim što je iskoristio mobilnost i lovačku vještinu Mongola, dakle brzinu jahanja i korištenje lukom i strijelom i korištenje lakih oklopa, Džingis Khan, koji je osvajao nove narode, vrlo lako i jednostavno je prihvaćao njihove tehnologije. Tako da mongolska vojska, za razliku od svih ranijih stepskih osvajača Europe, kao što su se pokazali Huni, ranije Avari, su bili prva stepska vojska koja je i poznavala tehnike opsade grada. Njemu, dakle, nije predstavljalo problem da, ukoliko se, kao što je znao predstavljati problem ranijim, dakle, tim stepskim osvajačima, da ukoliko se ljudi, obranioci, dakle, zatvore u grad, jednostavno to je bilo nemoguće za osvojiti. Džingis Khanova vojska je, dakle, usvojila tehnologije Kineza i drugih naroda. Osim toga, uveo je vrlo efikasan, a to će kasnije njegovi nasljednici razviti, sustav pošte, koji na prvi pogled izgleda kakve to veze ima s vojskom. Međutim, način dojavljivanja je bio takav da je jedan jahač unutar jednog dana mogao prejahati preko 400 km. I to, dakle, bez stajanja. Bez stajanja, nakon toga uveo je čitav niz postaja, kako se carstvo širilo, čitav niz postaja koje su dakle, jahači bi dojahao, samo bi zamijenio konja i nastavljao dalje. Dakle, postoje sustav, dobar sustav veze, zatim je napravio ono što do tad nije bio toliki običaj u mongolskom svijetu, a to je da su svi od 13 pa do 60 godina bili vojni obveznici. Ko je mogao jahat, taj je bio vojni obveznik, u smislu da ga se u svakom trenutku moglo pozvati i da kreće u rat, a idući faktor koji je bezuvjetno bio važan za stvaranje poslušnosti unutar te vojske je bila nevjerovatna okrutnost. Oružje i oprema mongolskog ratnika bili su podređeni mobilnosti. Sve je bilo tako udešeno da taj ratnik bez velike logistike može preći desetke kilometara na dan. Opremu mongolskog vojnika ovako opisuje George Lane u knjizi Svakodnevni život u mongolskom carstvu. Svatko ima barem ovo oružje. 2 ili 3 luka ili barem jedan dobar i 3 velika tobolca ispunjena strijelicama. Borbenu sjekiru i užad za vučenje borbenih strojeva. Bogati imaju mačeve koji su oštri na vrhu, naoštreni samo na jednoj strani i zakrivljeni. I oni imaju oklop za konja, oklop za noge, kacigu i prsni oklop. Oklop je u pravilu bio napravljen od 3 ili 4 sloja životinske kože. Na pohodu mongolski ratnik nosio još laso, iglu, konac, posudu za kuhanje, posudu za vodu od kože i brus za brušenje. Ratnik je bio odjeven u dugi kaput presvučen vučijim ili lisičim krznom. Oko pasa bi imao kožni remen na kojemu bi visjele sjekira, nož, ponekad i mač.
U džepovima bi imao brus za brušenje oštrica, noževa i strijela. U džepovima bi se još našlo i sušeno meso i sir. Nakon osvajanja Kine, svila je postala sastavni dio odjeće bogatih vojnika. Na nogama imali su čizme od pusta i kože, bez pete, ali s debelim potplatima. Ispod čizama nosili su čarape od pusta. Mongolskom ratniku rijetko je kad bilo hladno. Kaciga je bila od kože ili metala. Ono što je stalni cilj Džingis Kana, pa onda i njegovih nasljednika, a očigledno i ranijih, dakle, mongolskih plemena, to vidimo iz priče o onome Kitanu koji je pokušao, dakle, stvoriti dinastiju na sjeveru Kine, je činjenica da je jedna od prvih država koja će se naći na udaru je bila Kina. Jer, nakon što će 1206. biti proglašen Kanom, on će prvo, dakle, ići pokoriti obližnje narode koji mu se nisu pokorili, dakle, krenuši prvo prema zapadu, to jest jugozapadu, pokoriši Kirgize, Oridite i Ujgure, od koji će preuzeti pismo i nakon toga će nastati, dakle, zakonik Jasa, a već 1209. kreće prvi napad na sjever Kine, na državni savez Xixia. Nakon toga, budući da će taj savez vrlo brzo prihvatiti mongolsku vrhovnu vlast, kreće rat protiv dinastije Qin koja je već dugo trnu u oku Mongola i taj rat će dugo trajati u nekoliko ekspedicija 1211. 1214. 1215. A nakon toga, dakle, što je uspjelo se, dakle, relativno srediti situacija, dakle, na mongolskom jugu, a sjeveru Kine, već 1219. kreću pohodi na zapad. Jer sa pokoravanjem Kirgiza i Ujgura došli su Mongoli u principu u prvi put u dodir sa islamskim svijetom. Tu na granicama je bilo pleme Najmana koji su već od ranije bili, nisu se htjeli pokoriti, dakle, Džingis Kanove vlasti, a takozvana Horzmijska država je bila prva islamska država koja im se našla na udaru. U životu odraslog Mongola posebno je bio važan lov, ili kako su oni to zvali, nerge. Lov je oduvijek bio važan za stočare. On im je nadopunjavao prehranu. Lov je bio i važna društvena djelatnost. Mongoli su lovili divlje magarce, antilope, divlje svinje, divljač, pa čak i lavove. Ali lov je bio bitan i kao vojna vježba. Onako kako su se Mongoli obrušavali na lovinu, tako se njihova vojska obrušavala na protivnika u bitki. Sukob u principu sa islamskim svijetom i nije bio planiran. Međutim, to je svijet koji živi, dakle, po nekakvim običajnim pravilima, misleći tu na Mongole, i uvreda je jedna od najgorih stvari koja se može dogoditi. Džingis Khan je bio vrlo promočuran vladar. Na rubovima svog carstva postavljao špijune. Koristio je špijune ne toliko da za izvide situacije zemlje koju bi htio osvojiti, nego čisto da zna što se tamo događa, da ne bi došla opasnost. I čini se da je napad na tu Horzmijsku državu je bio uzrokovan činjenicom da su bili otkriveni mongolski špijuni sakriveni pod krinkom muslimanskih trgovaca. Nakon toga ti ljudi nisu bili ubijeni, ali su bili krajnje poniženi. Bili su obrijani, bičevani, što je Kanu, Džingis Kanu, predstavljalo krajnju uvredu, jer obrijati bradu muškarcu je značilo, a čak i u srednjovjekovnoj Europi, dakle, ne samo u istočnom svijetu, je značilo uvredu, i to je bio povod za rat, u kojem je Horzmijska država vrlo brzo pala. U roku dvije godine je, dakle, taj sultanat propao, a nakon toga je zanimljivo da je jedan ogranak Džingis Kanove vojske pod vodstvom Subotaja krenuo dalje preko Kavkaza i po prvi put došao na granice Europe. Taj put Mongoli nisu ostali, međutim pokazali su svu svoju snagu, jer snage Kijevske Rusije, zajedno sa saveznicima na bitki kod Kalke 1223. godine, su se pokazale apsolutno nesposobne zaustaviti tu vrlo brzu vojsku koja nije imala nimalo milosti. Koliko milosti, to jest nemilosti, je mongolska vojska imala, neki povjesničari procjenjuju da je tijekom vladavine Džingis Kana i njegovih neposrednih nasljednika ubijeno više ljudi nego u dva svjetska rata. Primjeri Nišpura i Buhare, koji su se znali prvo ne predati, a onda kasnije i pobuniti, pokazuju stravičnu krutnost, jer u jednom slučaju, dakle, Džingis Kanova vojska je pobila sve što je veće od kola od kotača, a drugom prilikom je u Nišpuru je navodno ubijeno više od milijun ljudi. Dakle, samo u jednom zamahu, što je uistinu strahotno, i to je definitivno Mongolima osiguravalo taj efekt straha, osiguravalo im je s jedne strane nekakvu psihološku prednost na njihovim neprijateljima.
U ratu sa Horezmijskom državom ili Horezmom, mongolska je vojska stekla reputaciju okrutne vojske koja ne štedi nikoga. Grad za gradom te države, čiji se šah odbio pokoriti Džingis Kanu i nadomjestiti mu štetu koja je bila učinjena ubojstvom trgovaca koji su radili za Kana, je paljen. Stanovnici gradova su ubijani, odvođeni u ropstvo ili su bili prisiljeni služiti kao isturene trupe. Polja i vrtovi te bogate države, koja je pokrivala područje današnjeg Iraka, Irana i Afganistana, bili su opustošeni. Sustavi navodnjavanja su uništeni. Na kraju, ta se država, ili ono što je od nje ostalo, predala Mongolima. Huelgu, unuk Džingis Kana, mongolski vojskovođa koji uništio Bagdad i srušio državu abasidskih kalifa, vladao je područjem kojim se nekada prostirala ta Horezmijska država. Svaku pobunu Huelgu je gušio onako kako ga je učio njegov djed. Rashid al-Din, prvi ministar Irana u vrijeme mongolske vladavine, donosi ovaj slučaj kurdskog ratnog vođe koji je pokušao prevariti Huelgua. Primjer se nalazi u knjizi George'a Lane'a Svakodnevni život u mongolskom carstvu. On je zapovjedio da Malik Salih bude pokriven ovčijom masti, da bude svezan pustom i užetom i ostavljen na ljetnom suncu. Nakon tjedan dana masnoća se ucrvala i crvi su počeli jesti sirotog čovjeka. Umro je od tog mučenja za mjesec dana. Imao je trogodišnjeg sina kojeg je poslao u Mosul. Tamo je njegov sin na obalama Tigrisa bio rasječen nadvoje i obješen kao primjer za obje strane grada, sve dok nije istrunuo. Mongoli su poštovali društveni poredak u osvojenim zemljama. Nisu prolijevali krv plemića i nekad moćnih ljudi. Takve su ljude zamatali u tepihe i udarali ih do smrti. Priče o okrutnosti Mongola bile su itekako korisne. Pred njihovom vojskom ljudi su često bježali bez borbe. Potencijalni pobunjenici bi itekako razmislili o pobuni protiv mongolske vlasti. Naime, već i činjenica da je Džingis Khan prije samog sukoba sa prvom islamskom državom s kojim se sukobio koristio biti islamske trgovce. Dakle, muslimanske trgovce da budu dakle njegovi špijuni, govori o određenoj toleranciji. Činjenica je da je u Jasi, a i svi njegovi kasniji, to je gotovo svi njegovi kasniji Džingis Kanovi nasljednici, su promovirali vjersku toleranciju, što je s jedne strane omogućilo veliki napredak mongolskog carstva, a s druge strane je znalo biti i izvor sukoba, jer upravo na prostoru tog Horezmijskog carstva, nakon što će Mongoli uspostaviti svoju vlast, vrlo brzo će opet doći do pobune, jer je uspostavljena vjerska tolerancija, što se većinskom muslimanskom stanovništvu nije svidjelo, jer je to značilo da i svi nestorijanski kršćani, eventualno neki budisti kojih uistinu u toj regiji nema puno, su dobili nekakva prava koja ranije u muslimanskom svijetu nisu imali. Pogotovo još princip meritokracije koje je Džingis Khan provodio, dovelo do pobune koja će onda biti u krvi ugušena. Tu je važno spomenuti da upravo u tom razdoblju, dakle tih prvih velikih ekspanzija, Džingis Khan gradi svoju prvu prestolnicu. 1220. gradi Karakorum, koji će tek njegov, dakle, sin završiti, a i kasnije Kanovi će na njemu raditi. Međutim, ta prva prestolnica je označila u principu da je taj, dakle, nomadski narod prešao na neki način na sjedilački način života. Džingis Khan i njegovi ljudi brzo su učili. Tajna povijest Mongola piše da je Khan tijekom rata s Horezmijskom državom od svojih savjetnika muslimanske vjere spoznao važnost gradova. Jedan od njegovih savjetnika, koji je nekad služio caru iz dinastije Qin, objasnio je Khanu važnost seljaka i obrtnika, koji su mogli za Mongole proizvoditi korisnu robu. Prije nego što mu je savjetnik objasnio važnost tih ljudi, Džingis Khan je namjeravao opustošiti polja u sjevernoj Kini i pretvoriti ih u pašnjake za konje i stoku. Mongoli će učiti od mnogih, najviše će naučiti od Kine. Prvi je put Džingis Khan navalio na tu zemlju 1211. Tada je napao carstvo Qin u sjevernoj Kini. Godine 1214. vladari Kine kupili su mir. Ali već sljedeće godine Khan se vratio i zauzeo Peking. Time je Džingis Khan zacrtao pravac širenja svoje države. Njegovi nasljednici završit će posao koji je on počeo. Govori dr. Gordan Ravančić s Hrvatskog instituta za povijest. Pa još za svog života, budući da je imao nekoliko sinova, on je jasno raspodijelio carstvo na 5 dijelova, od kojih su neki
prelazili u ruke jednog, to jest drugog sina, od kojih je prvo bio središnja Mongolija, a zatim je tu ulaz, idući sklop bi bio sjeverna Kina i Tibet, zatim takozvani Čagatajev kaganat, pa zatim Ilkanat i ono što će kasnije, mislim kasnije, upravo negdje sa krajem Džingis Hanova života nastati, a to je Zlatna horda. Vrlo je jasno bilo ko će koji dio naslijediti. Međutim, nakon Džingis Hanove smrti, a on je umro kako je živio u vojnom pohodu, 1225. pokrenuo je jedan novi rat na sjeveru Kine protiv naroda Tanguta koji su se u prvom valu bili preklonili i držali su vlast one bivše države Xixija. A nakon toga 1225. odbili su plaćati porez. I to je isto jedna važna stvar reći da u principu Džingis Khan je uveo porez, koji je njegov taj porezni sustav je kasnije do detalja razradio njegov unuk Kublai Khan. I taj porez je bio vrlo, vrlo pametno razrezan. Jednostavno postoje takozvani činš, to je cenzus, prema kojem je dakle su u svakom dijelu tih pet dijelova koji su postojali, jednostavno bilo jasno rečeno koliko ko treba platiti, koliko treba donijeti i jednako na tih pet dijelova se kasnije novac koji se skupio dijelio. U tom ratu je različiti izvori donose različite vijesti. Navodno je bio ozlijeđen pri padu s konja, s druge strane neki izvori govore da je umro od malarije. U svakom slučaju Džingis Khan je imao 60 godina, što je za to doba i način života, tempo života kojem je on živio, bile su prilične godine i taj rat protiv sjevera Kine on nije preživio. Dakle, priča koja se najčešće navodi u različitim izvorima i u literaturi jest da je dakle ozlijedio se prilikom silaska s konja, ozljeda je bila takva da jednostavno je nije mogao preboliti i u ljeto 1227. godine je preminuo. Nakon njegove smrti carstvo se podijelilo na tih pet dijelova. Poštovani slušatelji, slušali ste Povijest četvrtkom, emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija. Povijest četvrtkom za vas su napravili glazbeni urednik Maro Marke, tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimio Luka Pavelić, a uredio i vodio Dario Špelić. Lijep pozdrav i do slušanja. Hrvatski radio, obrazovni program. Četvrtkom. Godina je 1218. U grad Otrar, smješten na granici između Horezmijske države i države koju je počeo stvarati Mongol, koji se 1206. nazvao Džingis Khan, stigla je karavana u kojoj je bilo 450 ljudi i oko 500 deva. Ljudi su uglavnom bili muslimani, među njima je bio i zaslanik kojeg je Džingis Khan poslao kako bi stupio kontakt sa sultanom Muhamedom, šahom Horezmijske države. Upravitelj Otrara zvao se Inalčuk i bio je šahov rođak. Njemu je pozornost privukao bogati teret karavane. Kada ga je jedan od članova karavane oslovio bez titule, on je uhitio sve trgovce koji su došli s tom karavanom u Otrar i zaplijenio njihov tovar. Inalčuk je poslao izvještaj šahu Muhamedu, u kojemu je tvrdio da su trgovci špijuni Mongola i zatražio je dopuštenje da ih pogubi. Šah je njegov zahtjev odobrio. Među pogubljenima je bio i Džingis Khanovi zaslanik. Inalčuk ipak nije uspio pobiti sve iz karavane. Jedan je gonič deva ostao na životu i on je krenuo prema Mongoliji.
Horezmijska država bila je golema, utemeljena je krajem 11. stoljeća i u naponu snage vladala je područjem Srednje Azije, Afganistana i Irana. Džingis Khan bio je svjestan njezine snage. Jednom je izjavio da je on poglavar zemalja izlazećeg sunca, a horezmijski vladar poglavar zemalja zalazećeg sunca. Khan je tražio savez s tom moćnom državom. Njezin šah nije odgovarao na te pozive. Sada je dopustio da se ubije i Khanov čovjek i trgovci kojima je Khan pružio zaštitu. Leo de Hartog u knjizi Džingis Khan piše. Jedan od vodiča Deva uspio je izbjeći pokolju. Pobjegao je Džingis Khanu. Mongol je bio bijesan. Otišao je na vrh planine, kao što je to bio običaj kod šamana, i ostao tamo 3 dana i 3 noći. Tijekom toga boravka rekao je Tengriju: ja nisam vinovnik ove nevolje. Daj mi snage kako bih se osvetio. Tengri je za Mongole bio vrhovno božanstvo, vječno nebo. Džingis Khan još je jedanput pokušao s diplomacijom. Horezmijskom šahu poslao je poslanstvo u kojemu su bili jedan musliman, vođa poslanstva i 2 Mongola. Šah ih je odbio primiti. Zapovjedio je pogubljenje muslimana i dao je da se 2 Mongola obriju brade. Bila je to uvreda preko koje Džingis Khan nije mogao preći. Godine 1219. prema Horezmijskoj državi krenula je mongolska vojska od 200.000 vojnika. Među njima je bilo 10.000 opkopara koji su sa sobom nosili znanje opsade gradova. Horezmijski šah vladao je ogromnom i naizgled moćnom državom. Sada se ta država pred naletom mongolske vojske rušila poput kule od karata. Jedan po jedan grad padao je u mongolske ruke. Khanova osveta bila je strašna. Godine 1220. Džingis Khan je stanovnicima Buhare, važnog trgovačkog središta, poručio ove riječi: ja sam Božja kazna. Da niste počinili velike grijehe, Bog ne bi na vas poslao kaznu poput mene. Buhara imala nesreću da je u njoj prodana i podijeljena roba koja je oteta članovima one karavane iz Otrara. Nakon što je stanovnike Buhare prisilio da daju svu pomoć njegovoj vojsci u osvajanju tvrđave, Khan je stanovnicima grada poručio da je on njihova Božja kazna. Leo de Hartog piše. Trgovci koji su kupili robu iz mongolske karavane koja je napadnuta i čiji su putnici i trgovci pobijeni u Otraru, morali su tu robu vratiti Džingis Khanu. Svim je stanovnicima naređeno da napuste grad i sa sobom su mogli ponijeti samo onoliko odjeće koliko su mogli nositi na sebi. Svatko tko se sakrio u gradu bio je ubijen bez milosti. Ljudi su podijeljeni u razne skupine. Obrtnici su poslani kao robovi u Mongoliju. Jaki, mladi ljudi morali su slijediti vojsku kako bi u naletu na novi grad mogli poslužiti kao prethodnica napada. Obitelji su zauvijek razdvojene. Ženama također nije pružena milost. Mongoli su silovali žene pred očima njihovih supatnika, koji su samo mogli plakati od nemoći. Mnogi su odabrali smrt kako bi izbjegli takve strašne stvari. Na kraju je u gradu izbio veliki požar. Većina građevina bila je napravljena od drveta i grad je skoro u cijelosti uništen. Mongolska se vojska poput vihora kretala po zemlji kojem je vladao šah. Osveta Džingis Khana bila je strašna. Godine 1221. njegova je vojska došla do velikog grada Nišapura, koji se nalazi u području današnjeg sjeveroistočnog Irana. Godinu dana prije, mongolski vojskovođa Subdeji bez otpora je prošao kroz grad. Sada je Nišapur pružio otpor. Napad na grad počeo je 7. travnja 1221. Nakon 3 dana borbe, Mongoli su ušli u grad. Leo de Hartog piše. Kao i u Mervu, stanovnici su istirani iz grada kako bi bili pobijeni. Kako bi osvetio smrt svog šurjaka Tokučara, Toluji je dao zapovjed da se grad tako sravni sa zemljom da bi se zemlja na kojoj je podignut mogla orati. Čak su pobijene mačke i psi. Tokučarova udovica tražila je svoj dio u pokolju stanovnika grada. Od odsječenih glava podignute su piramide. Horezmijski
Horezmijska država je pala. Kroz Derbent, grad u današnjem Dagestanu, gdje su se Kavkaske planine najbliže približile Kaspijskom jezeru, mongolske trupe probile su se u stepe koje su vodile prema jugu Rusije. U samo nekoliko godina Džingis Khan je zavladao Iranom, Kavkazom, Ukrajinom, Krimom, Južnom Rusijom, Sibirom, Središnjom Azijom, Afganistanom, Pakistanom, Kašmirom. Sam Khan se 1223. vratio u Mongoliju, ali nije bio dugo miran. Pobunili su se Tanguti, narod koji je živio u području gdje je završavao kineski veliki zid. Khan je poveo vojsku u pohod i Mongoli su opet počeli nizati pobjede. Ali onda se dogodilo nešto nezamislivo. Tijekom jedne bitke, Džingis Khanov konj se preplašio i on je pao s konja i ozlijedio se. Tijekom noći njegovo se stanje pogoršalo. Khan je dobio vrućicu. Stanje se nije poboljšavalo i univerzalni vladar ili Džingis Khan je umro. Jedan od kineskih izvora o događaju je ovako izvijestio. U godini svinje Džingis Khan se uspeo na nebo. Za Mongole smrt Džingis Khana bila je tabu. On je ujedinio nerazjedinjena mongolska plemena i od tih nomada napravio gospodare svijeta. On je bio tvorac možda najvećeg carstva u povijesti. Pokoreni narodi također su njegovo ime izgovarali sa strahom. Džingis Khan je postavio temelje moćnom carstvu. Pitanje je bilo, hoće li se to carstvo držati, govori dr. Gordan Ravančić s Hrvatskog instituta za povijest. Prve dvije godine carstvom je upravljao najstariji sin Toluji. I tu su već nastali dakle neki sukobi, zato što iako su braća Johi, Toluji i Ogotaj više manje znali kako to treba ići, svi su se slagali oko toga da je Ogotaj nasljednik, već i tu se vidjela su se zrnca nekakvog razdora, jer odnosi sa Zlatnom hordom, već od, dakle, koja je bila pod Batukanom, već tada nisu sasvim dobro funkcionirali. Ogotaj kada je 1229. godine preuzeo carstvo, nastavio u principu posao koji je njegov otac započeo. Završio je Karakorum, napravio je ogroman zid oko grada, dakle, i završio tu velebnu gradnju za Mongole. Nastavio je ratove s Kinom, ali poslušnost, dakle, ovih najzapadnijih dijelova carstva, a tu mislim na Batu Kana i njegovog pobočnika Subutaja, nije baš bila apsolutna. Oni jesu priznavali Ogotaja kao Kana, međutim, čitavo je pohod koji je poznat u europskoj povijesti vezan uz, kod nas poznato, tatarske upade, dakle, na Kijevsku Rusiju, Poljsku, pa sve, dakle, do Ugarske, Hrvatske i povratak preko Bugarske, nije bio sasvim u skladu sa tadašnjim težnjama središnjeg, dakle, mongolskog dvora. Upravo i tijekom tog, dakle, tog prodora Mongola 1237. do 1240. kada je, dakle, vojska Batu Kana samo proharala i napravila opći metež, dakle, u tadašnjim kršćanskim kraljevstvima, je okončano samo zato što je Ogotaj umro. Za ljude koji su uglavnom pili fermentirano mlijeko, rijetko tko bi rekao da su imali ozbiljan problem s alkoholizmom. Mongolsko omiljeno piće bio je kumis. Ta turska riječ označava alkoholno piće koje se radi od mlijeka krave, ovce, kobile, koze i jaka. William od Robruka, francuski franjevac koji je putovao po mongolskom carstvu, probao je taj kumis i odmah se počeo znojiti, što od iznenađenja, što od jačine tog pića. Franjevac je priznao da je piće ugodno za nepce i u svom dnevniku s putovanja po zemlji Mongola posvetio je cijelo kratko poglavlje tom piću. To je piće upropastilo mnoge Mongole, među njima su bili i vladari. Duše, Džingis Khan je odredio sam sebi da će pijančevati samo 3 puta u mjesecu. Ostali nisu bili tako umjereni. Ogotaj, nasljednik Džingis Khana, umro je od posljedica alkoholizma. On je uz kumis uživao i u vinu. Ogotajev nasljednik Gujuk je također bio neumjeren u piću. Giovanni di Plano Carpini, franjevac i prvi značajni europski putnik po mongolskom carstvu, u svom dijelu Povijest Mongola, koje mi nazivamo Tatari, piše kako su tijekom Gujukovih dugačkih pijanki u njegovom ogromnom šatoru njegovi zapovjednici raspravljali o poslovima skoro do podneva. Onda je počela
pijanka. Tada su počeli piti kobilje mlijeko i pili su ga do večeri, što je bilo zadivljujuće zagledati. Pozvali su nas unutra i dali su nam pivo, jer nismo voljeli kobilje mlijeko. Tako su nam učinili veliku čast. Ali prisilili su nas da pijemo tako puno da nismo svi mogli ostati trijezni, pa smo se tužili da nam to smeta. Oni su nas, usprkos tome, i dalje prisiljavali da pijemo. Arapski pisac Rashid al-Din napisao je da je Gujuk većinu svojih sati proveo ispijajući čaše vina i uživajući u društvu djeva slatkih udova. Alkohol je Gujuka i ubio. Međutim, ono što uistinu iznenađuje u cijeloj priči jest da i Kijevska Rusija i Poljska, a poglavito Ugarsko-Hrvatsko kraljevstvo, bili su obaviješteni o tome da se sprema tako nešto. Jer naime, Batu Khan i cijela ta priča pogurali su druge stepske narode koji su živjeli, dakle, na rubovima, ako govorimo o Ugarsko-Hrvatskom kraljevstvu, na rubovima Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva, tu prije svega, dakle, ove istočne Kumane koji su došli, jednostavno su se stvorili na granicama Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva, i iz cijele priče bilo sasvim jasno da se nešto događa na istočnim granicama i da se Mongoli, to jest Tatari, kako ih tamo nazivaju, se spremaju na prodor. Ono što je zanimljivo jest da je Batu Khan pokušavao, dakle, prvo nekakvim diplomatskim putem osigurati se da Poljska, Kijevska Rusija, da ih jednostavno neutralizira, da priznaju njegovo vrhovništvo. To nije išlo i onda je krenuo veliki napad u kojem u principu čak i udružene snage, recimo Poljaka, teutonskih vitezova, hospitalaca i templara, apsolutno su bile nesposobne. Razlozi tome su relativno jednostavni ako se uzme u obzir način ratovanja Europe i način ratovanja i općenito pogled na svijet Mongola. Dok je europskim vitezima prije svega bilo, tu već tada govorimo o nekoj viteškoj kulturi, dakle, prije svega im je bilo važno, dakle, da viteška vojska pokaže svoju dakle, snagu, plemenitost i ratnu vještinu. Mongolima to apsolutno nije bilo važno. Oni su sve što im se našlo na putu rušili. A osim toga, europski vitezovi su teško oklopljeni, oni su relativno slabo pokretni. Oni koji su pokretni, a to je ova, dakle, pješačka vojska, oni su relativno slabo zaštićeni, dok je mongolska vojska bila izuzetno brza, a osim toga koristili su se tehnikama koje su naučili, dakle, od tada daleko naprednije, dakle, Kine. Vojska je bila kralježnica mongolske vlasti. Arapski pisac Ata Malik ala al-Din Juvajni, koji je svjedočio mongolskom osvajanju Bagdada, ovako opisuje tu vojsku. U vrijeme akcije, kada napadaju i jurišaju, oni su poput uvježbanih divljih zvijeri koje jure za lovinom. U danima mira i sigurnosti, oni su poput ovaca, koje daju mlijeko, vunu i mnoge druge korisne stvari. Mongolska vojska napredovala je prema ovom načelu. Marširaj odvojeno, napadaj ujedinjeno. Vojska je putovala u kolonama koje su bile udaljene jedna od druge. Između kolona stalno su krstarili glasnici, za koje su uvijek bili spremni svježi konji. Signaliziralo se i dimnim signalima, kako bi komunikacija bila trenutačna. Takva komunikacija omogućavala je brzo izvođenje jednog od najomiljenijih mongolskih manevara, lažnog povlačenja. Jedna bi kolona, ona koja je došla u kontakt sa suparnikom, glumila povlačenje, dok su se ostale pripremale udariti za leđa vojsci koja bi krenula u potjeru. George Lane u knjizi Svakodnevni život Mongola piše: nitko nikada nije iznenadio Mongole. Oni su visoko cijenili obavještajne podatke i vrlo su rano počeli cijeniti prednosti koje se dobivaju poznavanjem neprijateljskog terena, uma i suparništva i podjela u neprijateljskim redovima, posebno onih koji su se mogli iskoristiti. Psihološko ratovanje bilo je ključan sastojak njihovog širećeg repertoara. Kada je došlo do kontakta s neprijateljem, obično kroz izviđače koji su bili poslani i 100 kilometara ispred glavnine vojske, glavnina vojske bi počela sa širenjem svog čela, kako bi mogli okružiti neprijateljske snage. Počele bi čarke, kako bi se stavila na kušnju protivnikova volja za borbom, ali glavni okršaj izbjegavao se, sve dok vojska ne bi bila spremna. Ako bi neprijatelj bio malen i slab, s njim bi se obračunala prethodnica. Takva je vojska rijetko kada bila pobjeđena.
I tako je vojsku pratio glas okrutnog protivnika. A i carstvo je nakon Gujuka dobilo znatno trezvenijeg vladara, Mongkea. On je bio izuzetno trezven vladar. Za razliku od svog prethodnika Gujuka, on nije bio pijanica. Poštovao je zakon, poštovao je vjersku toleranciju. Carstvo nije se jako, jako širilo. Međutim, upravo poštujući zakon i konsolidirajući stvari koje su se u ovih, dakle, 20 godina poluratovanja destabilizirale, on je jednostavno stvari pokušao stabilizirati. I to je rezultiralo između ostalog da pred njegovu smrt 1258. godine je srušen Abbasidski kalifat. Jedna islamska tvorevina koja je definitivno dugo vremena igrala izuzetno važnu ulogu je jednostavno pala. Jednako tako, Monke je imao tu sreću što su ga i njegova braća, kolegu i Kublaj, kasnije Kublaj Khan, podržavali u tome. I bili su u principu njegove glavne vojskovođe. Dok je, dakle, Hulegu ratovao dakle, protiv Abbasidskog kalifata koji se pobunio, dakle, više nije htio priznavati mongolsko vrhovništvo, prodirao je čak u Siriju. Kublaj Khan je prodirao, dakle, na jugoistok mongolskog carstva, prodirući čak prema Indiji, koja će bitno kasnije postati zadnji ocijaj, dakle, mongolske snage. Tu je i bio, dakle, njihov najmlađi brat koji je bio u tom trenutku još uvijek cijelo vrijeme na dvoru sa Monkeom. Ali u svakom slučaju, taj jedan, po prvi put nakon Džingis Kada, dakle, jedna sloga između tih samih Mongola unutar sebe i vrlo principijelan, dakle, stav samog Mongea je doveo do toga da se carstvo konsolidiralo, ali ne opet za dugi niz godina, jer nakon njegove smrti Kublai Khan, njegov brat Hulegu i najmlađi brat Arik Borke su jednostavno došli u jednom kratkom razdoblju do novog sukoba koji će potrajati sve do 1264. iako će već 1262. Kublai Khan osigurati sebi supremaciju na čitavim carstvom. Mongolska se vojska u ratu ponašala kao da je u lovu. Borbena formacija sastojala se od 5 jagunca ili postrojbi od 100 ljudi. Čelna dva jagunca bila su sastavljena od teške konjice, naoružane s batovima, mačevima, kopljima i oklopljenim konjima. Iza njih išla su 3 jagunca sastavljena od lake konjice, lako oklopljene i naoružane lukovima i kopljima. Jagunci su jurišali razmaknuti jedan od drugog. Lagana konjica prva bi napadala, zasula bi protivnika kišom strela i kopalja i pokušala okružiti protivnika. Ako bi prvi napad bio odbijen, poslana bi bila svježa laka konjica. Povlačenje je uvijek bilo uredno. Konjenici bi zasipali strijelama protivnika dok bi se povlačili. I tako su Mongoli napadali u valovima sve dok neprijatelj ne bi bio spreman za završni udarac. Njega bi nanijela teška konjica. Svi ovi manevri odvijali bi se u tišini. Zapovjedi su davane crno-bijelim zastavicama ili svjetiljkama ako je bitka bila noćna. Tek kada bi se dao znak za napad teške konjice, odjeknuo bi bojni poklič praćen udarcima ratnih bubnjeva koje su nosile deve. Mongoli su brzo učili. Od Kineza su osvojili znanje o opsadi gradova i gradnji opsadnih strojeva. Tako je vojsci malo je tko mogao odoljeti. Godine 1258. mongolska je vojska zauzela sjajni i moćni Bagdad, sjedište abasidskih kalifa. Kako je prošao kalif, opisuje Christopher Beckwith u knjizi Carstva ceste svile. Postoji nekoliko verzija kalifove smrti. Sve su interesantne. Najzanimljivija je ona koju je ispričao Marco Polo, prema kojoj su Mongoli zaključali kalifa u njegovu riznicu i rekli mu da može jesti svoje blago. Najvjerojatnija je ona verzija koja slijedi tradicionalnu mongolsku praksu. Omotali su ga u tepih i ugušili ga, kako bi izbjegli kršenje mongolskog tabua, prema kojemu je zabranjeno proliti vladarevu krv po zemlji. Procjenjuje se da su nakon pada Bagdada Mongoli ubili oko 200.000 njegovih stanovnika. Mongoli su uništavali sve pred sobom. Godine 1257. zauzeli su Alamut, glavnu utvrdu asasina, ismailitske vjerske i političke sekte koja je stoljećima terorizirala islamski svijet. Mongoli su tu sektu zbrisali s lica zemlje za 2 godine.
Tek 1260. kod Galilejskog jezera jednu je mongolsku prethodnicu porazila vojska Mameluka. Ali Mongoli su se vratili. Svoj vrhunac, mongolsko carstvo doživjet će pod Kublaj Khanom. Pa u principu imao veliku sreću. S jedne strane, on je bio vrlo sposoban, što će se i kasnije pokazati da je neke stvari u mongolskoj državi, a onda u principu i kineskoj državi, doveo u red i u principu doveo je mongolsko carstvo do njegovog vrhunca. Ali nakon, dakle, Monkejove smrti je došlo do situacije da Holegu baš nije bio spreman prihvatiti Kublaja za vrhovnog vođu, dakle i cara. Jednako tako, Arik Borke je čak u jednom trenutku preuzeo fizički vlast, jer se on jedini našao u središtu moći u trenutku kada umire Monke, jer Hulegu je u tom trenutku kada 1259. u ekspediciji protiv Sirije, a sam Kublaj Khan je duboko na granicama, ajmo to nazvat, Indokine, i trebalo je neko vrijeme, dakle, da Kublaj Khan prvo makne sa svoga puta uzurpatora, a nakon toga je ušao u više manje izravan sukob sa svojim bratom Hulegu, koji je zajedno sa tadašnjim kanom Zlatne horde Berkeom jednostavno nije baš u potpunosti prihvaćao supremaciju Kublaj Khana, iako je on bio proglašen, dakle, vrhovnim carom. Sve do 1264. kada čudnovati sretni spletom okolnosti umiru i Hulegu i Burke i Alegu Khan, koji nije bio toliko protiv Kublajeve vlasti, a vladao je u Čagatajevu kaganatu. I time se stvorila jedan politički vakum, jedan upravljački vakum koji je Kublaj Khan vješto iskoristio, da ta mjesta postavio sebi odane ljude i zavladao najvećim dijelom onoga što je bilo mongolsko carstvo. Nakon toga je samo trebalo konsolidirati odnose sa saveznim, sa vazalnim i saveznim državama. I već 1271. osnovao prvu mongolsku dinastiju, u stvari kinesko-mongolsku dinastiju, koju je nazvao Yuan. Navodno je jedan od kineskih savjetnika rekao Kublaj Khanu ove riječi: čuo sam da netko može pokoriti carstvo jašući na konju, ali carstvom se ne može vladati s konjskih leđa. Već Kublajev predak Džingis Khan odlučio je prihvatiti savjete naprednijih država i civilizacija. Kublaj je posve usvojio njihove tekovine. Rezultat toga bilo je stvaranje sjajnog carstva. Khan je ujedinio Kinu pod svojom vlašću. Prvi puta nakon dinastije Tang Kina je bila ujedinjena. Khan je prihvatio sve tekovine kineskog carstva. Marco Polo, letački putnik koji u 13. stoljeću putovao po mongolskom carstvu, bio je zapanjen upotrebom papirnatog novca u zemljama kojima je vladao Kublaj Khan. Ali papirnati je novac u Kini bio u upotrebi još od dinastije Sung, koja je utemeljena 960. godine. Kublaj je samo odredio da papirnati novac bude jedini medij razmjene. Kublaj Khanova država bila je prepuna čuda. Marco Polo u zapisima svojih putovanja po mongolskom carstvu piše ovo. Poglavlje 30. O crnom kamenju koje kopaju u Kitaju i koje se pali za ogrjev. Činjenica je da po cijeloj zemlji Kitaj u naslagama u planinama postoji neka vrsta crnog kamenja koje oni iskopavaju i pale ga za ogrjev. Ako preko noći to kamenje stavite u vatru i pobrinete se da je ono dobro ugrijano, ujutro ćete ga naći upaljeno i ono čini tako dobro gorivo da se niti jedno drugo ne koristi u toj zemlji. Istina je da imaju puno drveta, ali ga ne pale, zbog toga što ovo kamenje bolje gori i manje košta. Marco Polo je u tom 30. poglavlju svoje knjige opisao kako se u Khanovoj zemlji pali ugljen. U Kini se ugljen počeo koristiti još oko 1000. godine prije Krista kako bi se topio bakar. U Europi on se počeo upotrebljavati tek u 13. stoljeću. Zato je Marco Polo bio tako opčinjen tim crnim kamenjem koje tako dobro drži toplinu. Ugljen nije bio jedino čudo tog čudesnog carstva. Upravo oni temelji koje je postavio Džingis Khan, Kublaj Khan ih je doveo do savršenstva. Način oporezivanja, vjerska snošljivost, čak evo, po nekim vijestima, Kublaj Khan je čak imao i
ideju da pređe na kršćanstvo ukoliko dođe 100 svećenika koji bi ga uvjerili u prednosti te vjere. I tu navodno su upravo članovi obitelji Polo imali neku posredničku ulogu koja na kraju nije baš bila vrlo uspješna, ali samo pokazuje širinu koju je imalo to carstvo koje je nastalo u principu iz jednog vrlo divljeg naroda. Jednu širinu, dakle ne samo u prostornom smislu, nego i u kulturnom smislu. Ono što je postavio Džingis Kana, to je taj sustav pošte u kojem dakle jahač može čak i za danas zadivljujuće dakle razdaljine prevaljivati, dakle 400 km u jednom jahanju, su omogućavale da su vijesti po Mongolskom carstvu vrlo brzo putovale. Nadalje, sigurnost puteva, jer s jedne strane ta zastrašujuća mongolska okrutnost, a s druge strane dakle obnova postojećih puteva su sprječavale svakog razumnog lopova da se upusti u nekakvu krađu na putu svile i općenito onih koji imaju Kanovu zaštitu. Jer Kublai Khan kao i rani Kanovi su pojedinim ljudima dodjeljivali zaštitu. Zatim je iduća važna stvar je ta meritokracija koju je zadržao Kublai Khan. Nije se oslanjao isključivo na nekakve dinastičke veze, iako su one bile i dalje, dakle zlatna obitelj je bila izuzetno važna kao takva u odlučivanju ko će naslijediti. Međutim, ljudi iz neposredne Kanove blizine su bili ljudi koje je on smatrao sposobnima. Tako je Marco Polo ostao 17 godina kao upravitelj jedne provincije, zato što ga je Kublai Khan prepoznao kao sposobnu osobu koju je mogao iskoristiti u svojim planovima. Moćni Kublai Khan vladao je ogromnim prostorom. Na zapadu njegovo se carstvo prostiralo sve do južne Rusije, gdje je vladala Zlatna horda, i do Perzije, kojom je vladao Ilkhanat. Na istoku carstvo se prostiralo do Tihog oceana. Kublai Khan je zavladao Kinom i ujedinio ju pod svojom dinastijom Yuan. Prema Kublai Khanu se čak i kineska službena historiografija odnosi s poštovanjem, iako je on bio nomadskog podrijetla, barbar i osvajač. Godine 1271. Khan je proglasio stvaranje svoje dinastije Yuan. On nije vladao iz Karakoruma, grada kojeg je dao sagraditi Džingis Khan. On je svoj glavni grad smjestio u grad koji se danas naziva Peking. U Khanovo vrijeme taj grad bio poznat pod imenom Tatu ili Velika prijestolnica. Pod Kublai Khanom Kina je ponovo bila ujedinjena. Zadnji put je takva bila u doba dinastije Tang, čiji su carevi vladali od 618. do 907. godine. Sjedište njegove vlasti bila je palača koju Marco Polo ovako opisuje. Morate znati da je to najveća palača koja je ikada postojala. Sama palača nema gornje kata, već je sva u prizemlju. Samo je podrum podignut nekih 10 dlanova iznad tla. Krov je vrlo uzvišen i zidovi palače pokriveni su zlatom i srebrom. Oni su također ukrašeni prikazima zmajeva, zvijeri i ptica, vitezova i idola i različitih drugih stvari. I na stropu također ne možeš vidjeti ništa osim zlata, srebra i slika. Dvorana palače je tako velika da u njoj lako može objedovati 6000 ljudi. I pravo je čudo koliko soba ima pored nje. Sve u svemu, zgrada je tako velika, tako bogata i tako lijepa, da niti jedan čovjek na zemlji ne bi mogao stvoriti nešto takvo. Vanjština krova također je obojena u cinober, žutu, zelenu i plavu, te druge boje, koje su učvršćene s tako finim i sjajnim lakom, da sjaje poput kristala. Taj krov je napravljen s takvom čvrstinom i jakošću, da će trajati zauvijek. Osvajanje Kine Kublai Khan je dovršio 1276. kada je njegov general Bajan zarobio zadnjeg cara iz dinastije Sung. Car je tada bio dijete. Neki zapovjednici odani tom caru pružali su otpor sve do 1279. Khan nije samo stao na osvajanju Kine. Od Burme, Anama i Čampe u Indokini i od otoka Jave tražio je plaćanje danka. Kublai Khan je zadnjih godina svog života pokušavao i čak dakle dodatno proširiti carstvo. Imao je 70. i 90. godina pokušaje prodora na, dakle, u Japan i na Javu. Zatim imao je i pokušaje inkorporacije s jedne strane muslimanskog svijeta koji je bio unutra, ali recimo situacija da 1282. se u onom Ilkhanatu jednostavno musliman preuzima vlast i postaje islam temeljna vjera unutar, dakle, tog dijela carstva, nije sprječavalo, dakle, Kublai Khana
da taj dio, dakle carstva i dalje priznaje. Međutim, tek u trenutku kada taj, dakle, Ahmad pokušava stupiti u prijateljske odnose s mamelucima s kojima, dakle, u tom trenutku su u sukobu mongolsko carstvo, to će izazvati, dakle, Kanov bijes i njegovo svrgavanje. Dakle, u principu Kublai Khan je zadnje godine svog života i dalje je osvajao, a umro je u principu usred planiranja jednog od daljih pohoda na istog, u principu usred planiranja novog pohoda na Japan. Godine 1268. Kublai Khan je u Japan poslao izaslanike koji su sa sobom nosili Kanovo pismo koje je bilo adresirano na osobu koju on nazvao kralj Japana. Pismo se da sažeti ovim riječima: pokori se ili ćeš biti uništen. Japan nije imao kralja, imao je cara koji je samo nominalno vladao zemljom. Pravo je vlast imalo tijelo zvano bakufu, riječ znači ured u šatoru, i za nje se krije prava vlast u Japanu, vlast vojničkih vođa. Carev dvor bio je upoznat s pismom. Ljudi na dvoru bili su uzbuđeni njegovim tonom, koji je cara nazvao kraljem malene zemlje. Dvor je sastavio pismo Kanu, u kojem je odbio njegov ultimatum, ali je ostavio prostor za kompromis. Bakufu je odgovor smatrao besmislenim. Kanovi ljudi poslani su kući bez odgovora. Vojničke vođe koje su vladale Japanom znale su da će moćni susjed sa zapada napasti njihovu zemlju. Napad je došao 1274. Kan nije poslao veliku vojsku na Japan. Snage određene za pokoravanje te zemlje brojale su 15.000 mongolskih i kineskih ratnika i 8.000 korejskih. Prvo su pali otoci Tsushima i Iki. Onda se 18. studenog mongolska flota usidrila u zaljevu Hakozaki. Sljedećeg dana ti vojnici iskrcali su se kod Hakate i počela je bitka. U dijelu Hachiman Gudoku nalazi se ovaj opis bitke kod Hakate. Mongoli su se iskrcali sa svojih brodova, uzjahali konje, podigli zastave i počeli napad. Unuk japanskog glavnog zapovjednika Shonin Nyudo Sukeyoshi, koji je jedva imao 12 ili 13 godina, odapao je signalnu strijelu kako bi označio početak bitke. Ali Mongoli su samo prasnuli u smijeh. Oni su udarali u velike bubnjeve i lupali u gongove i ponekad ispaljivali bombe napravljene od papira i željeza. Japanski konji su bili tako prestrašeni ovim silnim zvukovima da se nisu mogli kontrolirati. Kratke mongolske strijele imale su vrh premazan otrovom. Neki od naših ljudi podlegli su učinku otrova. 10.000 ljudi bilo je spremno sa svojim strijelama i ispalilo ih tako da su one padale poput kiše. Helebarde i ostalo dugo oružje nošeno je bez praznog mjesta među njima. Bitka kod Hakate bila je ogorčena. Mongolska vojska, naučena ratovati u borbenom poretku, navaljivala je na Japansku, koju su predvodili samuraji naučeni na individualnu borbu. Zadnja velika bitka u Japanu vodila se 1221. Kada je pala noć, japanski položaj bio je težak. Imali su puno mrtvih i ranjenih, preživjeli su bili umorni. Ali onda se japanskim vojnicima osmijehnula sreća. Korejski kormilari uvjerili su mongolske zapovjednike da bi se preko noći bilo bolje povući na brodove. Onda se podigao tajfun i uništio više od 200 mongolskih brodova. Kublai Khan bio je bijesan zbog poraza. Poslao je svoje ljude koji su tražili da kralj Japana dođe osobno u Peking i pokloni se velikom Kanu. Za članove Bakufua to je tek bila uvreda i obi su se strane počeli pripremati za novi rat. On je došao 1281. Godine 1281. veliki Kan opremio je dvije vojske, istočnu od 40.000 vojnika koja je krenula iz Južne Koreje i vojsku od 100.000 vojnika koja je krenula iz Južne Kine. Dvije vojske sastale su se kod Hiradoa i iskrcale se opet kod Hakate. Tamo ih je čekao obrambeni zid koji je podignut po zapovjedi Bakufua. Zid je branila japanska vojska u kojoj su samuraji činili elitne trupe. I počela je bitka. Od 23. lipnja do 14. kolovoza mongolska vojska navaljivala je na zid, japanska ga je ustrajno branila.
Ponekad bi napadači probili taj zid, ali samuraji bi uspjevali spriječiti prodor. Tko zna koliko bi japanska vojska mogla odolijevati tim napadima da se nije podigao božanski vjetar, kamikaze, izbrisao mongolsku flotu. Jedan od preživjelih Kineza ovako je opisao ono što se nakon toga dogodilo. Opis se nalazi u knjizi Stephena Turnbulla Mongolske invazije na Japan. Prvi dan. Tajfun je uništio naše brodove. Peti dan. General Fan Wenhu i ostali odabrali su najbolje brodove i otplovili, ostavivši za sobom više od 100.000 časnika i vojnika. Sedmi dan. Japanci su napali i skoro nas uništili. Ostale desetine tisuća uhvaćene su i odvedene. Deveti dan. Stigavši u Hakatu, Japanci su ubili sve Mongole, Korejce i narode Hana. Poštedili su živote samo onima koji su nedavno pokoreni, govoreći da su oni ljudi Tanga i od njih su napravili robove. Ja, Chang, jedan sam od njih. Kublai Khan pokušao je i treći puta pokoriti Japan, ali njegovi mongolski ratnici nisu više htjeli ratovati na japanskim otocima. Korejski mornari bili su iscrpljeni i malobrojni. A i sam Khan je imao posla na kopnu. Japan je bio siguran od mongolske invazije. Godine 1294. Kublai Khan je umro. Nakon toga država upada opet u jedan novu anarhiju. S jedne strane uspostavlja se već, dakle, budući da on umire 1294. Tek 10 godina kasnije je jedan od, dakle, njegovih nasljednika Timur uspio, ali ne Timur Lenk, uspio preuzeti vlast i dobiti većinu, dakle, većinu Kanova da ga prizna, no on umire već 1307. Njegov nasljednik već umire, dakle, 4 godine kasnije, 1311. U principu, Mongolsko carstvo je ušlo jedan koloplet ratova koji će ga slabiti. Međutim, činjenica da temelji koje je postavio s jedne strane Džingis Khan, a to sve dodatno utvrdio, dakle, Kublai Khan, će rezultirati time da će još sve do 1368. godine carstvo kao tako funkcionirati. Bez obzira što će se brojni dotadašnji vazali oteti, Zlatna horda će se ponašati vrlo samosvojno sa Ozbek Khanom, koji će samosvojno jednostavno voditi jednu svoju politiku koja neće imati toliko više veze s centrom u Mongoliji. Tek 1368. godine će propasti dinastija Yuan, međutim, ta mongolska nekakva ostavština i dalje će živjeti prije svega u Zlatnoj hordi kao takvoj, a i u ovim drugim, dakle, nekakvim mongolskim državicama na prostoru bivšeg Ilkanata, iz kojih će 1370. godina izdići se Timur Lenk i pokušati obnoviti čitavo carstvo i u jednom relativno kratkom razdoblju od nekih 30 godina će uspostaviti ogromno carstvo kojem će čak poraziti i tada uzdižuću silu koja će upravo nakon Timur Lenkovog pada, dakle, to je smrti 1405. godine, se uzdići u svjetsko carstvo. Godine 1336. u mjestu Kešu, smještenom pored velikog grada Samarkanda u Transoksijani, koja je zauzimala područje današnjeg Uzbekistana, rođen je čovjek koji će poput Džingis Kana iz skoro ničega stvoriti vojsku koja će pomesti države na području Euroazije. Taj je čovjek bio podrijetlom iz plemena Barlas, mongolske podgrupe koja se naselila u Transoksijani nakon što su sudjelovali kao Džingis Kanovi vojnici u osvajanju te zemlje. On je odrastao u kaganatu Čagataj. Nakon što je 1357. godine umro Amir Kazgan, dotadašnji vladar Transoksijane, on je uvidio svoju prigodu. Iskazao je podložnost vladaru susjednog Kašgara, Tugluhu Temuru. Kada je ovaj osvojio Samarkand, postavio ga je za prvog ministra. Mjesto vladara ipak je ostavio za svog sina. Čovjeku rođenom u Kešu to se pak nije svidjelo. Biće to zadnji put da je taj čovjek ikome iskazao podložnost. Tko je taj čovjek? Navodno je ime dobio prema čagatajskoj riječi za željezo. U povijesti je poznat kao Tamerlan, Timur ili Timur Lenk. Do svoje smrti, 1405. godine, Timur će zagospodariti područjem od Indije do Rusije i Sredozemnog mora. Grigorij Ostrogorski u svojoj povijesti Bizanta ovako je opisao tog vladara.
Timur je bio najveći mongolski vladar od vremena Džingis Kana i jedan od najvećih osvajača u povijesti. Bio je potomak sporednog ogranka jedne manje turske plemičke obitelji u Turkistanu. Kao cilj postavio je ponovnu uspostavu divovskog Džingis Kanovog carstva i taj cilj nakon dugotrajnog krvavog ratovanja u velikoj mjeri i ostvario. Nakon što je podredio svoje vlasti Srednju Aziju i Zlatnu hordu u Južnoj Rusiji, poduzeo je 1398. godine veliki pohod na Indiju, da bi zatim prošao Perziju, Mezopotamiju i Siriju i naposljetku napao Osmansko carstvo u Maloj Aziji. Mjesta koja bi napustile njegove horde sličila bi beživotnoj pustinji. Nije se čuo ni pasi lavež, ni glas ptice, ani plač djeteta. Timur i njegova vojska su poput vjetra prohujali Europom i Azijom. Ni najjače države nisu se mogle suprotstaviti tom naletu. Čak niti turski sultan, koji je zbog svoje vještine i snage dobio nadimak Munja. Treba imati na umu, dakle, Timur Lenk je izgradio svoju priču i svoje carstvo na legendi o tome da je direktan Džingis Kanov potomak, što je relativno teško utvrditi da li je ili nije. Na osobnoj karizmi, a i činjenici da je on potomak jednog od prvih kanova koji su prešli na islam, je relativno brzo izgradio, dakle, polažući svoju, dakle, svoju vojnu silu i na dakle, tom islamskom vjerovanju, jednostavno je okupio veliku vojsku koja više nije imala toliko uopće ni veze sa onim Mongolima kao takvim. To su bili različiti turkmenski narodi, ne toliko Arapi. Jednostavno je došao u sukob sa tadašnjim Munjom, dakle Bajazitom, i u bitki kod Angore 1402. zaustavio je tadašnji gotovo nezaustavljivi rast Osmanskog carstva, koje treba imati na umu prije toga 20 godina prije toga, dakle od nekih 1380. godina otprilike, dakle od razdoblja kada se počinje uzizati Timur Lenk pa sve do 1402. gotovo nesmetano harala jugoistočnom Europom, jednako tako i Anatolijom. Na njihovom terenu, dakle, dolazi Mongol u principu islamske vjeroispovijesti, koji će ih pokoriti do nogu. Što samo pokazuje kolika je ta nekakva mongolska vojna vještina, a i nekakva legenda o njihovoj snazi mogla okupiti veliku vojsku ispod nekog ko će, dakle, ko je tvrdio da je direktan Džingis Kanov potomak. Timur je od vođe malene nomadske družine izrastao u gospodara carstva koje se prostiralo od Mongolije do Sredozemlja. U Perziji su ga iz prezira nazivali Timur Hromi. On je u jednoj od brojnih bitaka ranjen u stopalo i od tada je hramao na jednu nogu. Iza sebe ostavio dinastiju koja je usprkos unutarnjim sukobima potrajala jedno stoljeće. Njegov mauzolej je sjajno dijelo islamske umjetnosti. On leži ispod jednog ogromnog komada žada. Timur je sa svojom vojskom došao u Indiju. Tamo je postigao brzu pobjedu i otišao dalje. Njegov pak zapovjednik po imenu Babur na temelju te pobjede izgradio je carstvo koje će biti zadnji ocjaj mongolske moći. Babur, to ime na arapskom znači tigar, zagospodario Indijom vještom upotrebom topništva i vatrenog oružja. Ta su oružja u Aziju donijeli Turci. On ih je upotrebio kako bi stvorio sjajno carstvo. Njegovo pravo ime je Zahir ud Din Muhammed. I nije bio samo vojnički genij. Bio je sposoban državnik, pjesnik i pisac sjajnog dnevnika. Rođen je 15. veljače 1483. u Fergani, u današnjem Uzbekistanu. Godine 1526. on je nakon velike pobjede kod Panipata zauzeo Delhi. Bio je to početak mogulske države, govori dr. Gordan Ravančić s Hrvatskog instituta za povijest. Zadnji odjeci mongolske nekakve snage, to jest prije svega sjaja, će biti na sasvim neočekivanom području, to je na današnjem indijskom podkontinentu, jer u 16. stoljeću tamo se uzdiže dinastija Akbara, to jest Mogula, koja će, dakle, opet temeljiti svoju priču o direktnoj povezanosti s jedne strane sa Timur Lenkom, s druge strane sa Džingis Kanom, i koja neće biti toliko nasilna, ali će ostaviti jednu prekrasnu kombinaciju hinduističke, islamske i istočnjačke, dakle, graditeljske i književne tradicije. Moguli su, dakle, u principu zadnji nekakav ocije tog nekadašnjeg velikog mongolskog carstva, iako s njime nemaju nekakvu direktnu
niti kronološku, a niti rodbinsku vezu, ali su zadnji odjek toga, jer u principu i sam naziv Moghul je hinduizirani naziv za Mongola.